Danas je jedan od najsretnijih dana u godini. Evo kako da vam 11.1.2021. godine ostvari želje. Danas je magičan datum. U kalendaru sreće za 2021. godinu zaokružite 11.1. i 11.11. jer ovi datumi nose magične nizove brojeva, za koji se vjeruje da donosi dobru sudbinu, pozitivnu energiju i čarobne šanse za manifestaciju želja. U numerologiji broj 1 predstavlja nezavisnost i vjeru u sebe, kao i energiju novog početka. Pošto se broj 1 u današnjem datumu pojavljuje čak 4 puta, znači 11.1.2021. to znači da ćemo dobiti četverostruku dozu ove sjajne energije, čineći ovaj datum idealnim za ostvarenje novogodišnjih odluka i povratak vjere u šansu da se i nezamislivi snovi mogu ostvariti. Jedanaesti prvi u ovoj godini ima još moćniju energiju, jer u narednoj noći dolazi do mladog mjeseca, lunarnog ciklusa koji nam otvara nova vrata u životu i priprema nas za novi i lijep početak. Ovaj sretni datum ima vrlo visoku frekvenciju, energiju koja pojačava podršku univerzuma u najsitnijim koracima koje poduzimamo, čineći da budemo jači i nastavimo putovanje dalje. Drugim riječima, numerološko značenje ovog niza jeste podsjećanje na veliku moć koju imamo u sebi. Ohrabruje nas da, ispunjeni optimizmom, gledamo unaprijed i da lakše donosimo odluke o tome šta i kako želimo da nešto se manifestuje. Prema numerologiji, ovaj datum je idealan da razjasnite svoje lične namjere, napravite konkretne planove za ostvarenje svojih ciljeva. Pojačana energija broja 1 zahtjeva od vas da vjerujete u sebe, slijedite smjernice svog srca i otkrijete puteve koji vas vode ka ostvarenju onoga što želite. Prema astrologiji, ovaj dan je idealan za novi početak, jer mlad mjesec polako ulazi u znak Jarca, prvi mlad mjesec u 2021. godini, te uspostavlja niz pozitivnih veza sa planetama, kao što je trigon Marsa i Urana, čineći da se osjećamo smjelo i hrabro se upustimo u rizik kako bismo živjeli boljim životom. Također, poravnjanje između mjeseca i planete ljubavi Venere donosi nam pojačanu energiju koja pozitivno utiče na naš ljubavni život. Oni koji su u vezi uspjeće kroz razgovor da riješe mnoge nesporazume sa partnerom, dok usamljena srca sada opažaju sve senzacije i dozvoljavaju da ih vodi intuicija. U ovom danu Merkur se poravnjava sa sretnim Jupiterom i pomaže da ispravno razmišljamo kada je riječ o našim snovima i težnjama. Sada je pravi trenutak da svoje želje iskažemo riječima i ispitamo teren za njihovu manifestaciju. I Merkur i Jupiter uskladit će se sa Hironom, patuljastom planetom, poznatom pod nazivom ranjeni iscijelitelj, što nam pomaže da prebrodimo teškoće i zacijelimo rane iz prošlosti, kako bismo bez emocionalnih problema ušli u svijet snova u ovoj godini. Kako iskoristiti energiju niza brojeva 111? Prvo je važno da očistite svoju energiju u domu, u duši, u vlastitom umu. Sve ono što vam je nepotrebno od predmeta u domu odbacite i oslobodite prostor, a isto to učinite sa neprijatnim osjećajima i toksičnim mislima. Muzika.
Ovo možete uraditi kroz meditaciju, tako što ćete vizualizirati kako vas negativna energija napušta, a svjetla i pozitivna ispunjava vaše tijelo, um i dušu. Nakon toga zapišite svoje želje na papir i ispod svakog dopišite 3 prva koraka koja ćete napraviti kako bi se ona ostvarila. Pokušajte da budete pozitivni i vjerujete da je univerzum uz vas. Želje se ostvaruju kada u njih ne sumnjamo. U nastavku vam predstavljamo nekoliko afirmacija koje će vam pomoći u ostvarivanju željenog. Ja sam muškarac, snažan i zdrav u srcu i umu. Meni novac stalno dolazi iz poznatih i nepoznatih izvora. Moji prihodi se stalno povećavaju. Energija novca neometano kruži. Dajem novac i on mi se višestruko vraća. Komuniciram otvoreno i iskreno s ljubavlju i razumijevanjem. Uživam podršku moje porodice, u mom domu vlada ljubav i harmonija. Pun sam ljubavi koju nesebično dijelim i koja mi se višestruko vraća, radim i stvaram iz ljubavi. Ja sam potpuno zdrav, moje tijelo i um funkcionišu u savršenoj harmoniji. Volim i voljen sam. Imam partnerku koja mi savršeno odgovara. Smrt nije kraj, već početak nečeg novog. U svakom mraku pronalazim trag svjetlosti i u svemu pronalazim svrhu i smisao. Ja sam povezan s božanskom ljubavlju. Otvaram svoje srce za širenje svijesti, nova znanja i daleka putovanja. Ja ostvarujem svoje ciljeve s lakoćom. Volim svoj posao i uspješan sam u svemu što radim. Moji prijatelji su nesebični i plemeniti. Uzajamno se razumijemo i podržavamo. Sposoban sam da prepoznam i prevaziđem sve prepreke, jer u svakom trenutku imam Božiju zaštitu i vodstvo njegove nevidljive ruke. lovsensa.rs, obrada treća dimenzija. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam.